Ministar Marić je najavio uskoro da će se predstaviti mjere koje bi spriječile energetski šok, nije htio detaljima ulaziti. Jedan od segmenata su vaučeri. Da li se planira uvesti vaučeri za plin, s obzirom da je plin prošle godine jako otišao gore i 4-5 puta? Evo, ja mogu ponoviti sve ovo što sam rekao jučer. Dakle, postoje različite situacije i kad je riječ o cijepljenju u različitim zemljama i kad je riječ o cijenima energenata. Kad je riječ o cijeni energenata, što se tiče kućanstava, u Hrvatskoj nisu rasle ni cijene struje, ni cijene plina, niti će rast 1. travnja kad je riječ o kućanstvima. Dakle, govorimo o zaštiti naših građana i obitelji. Mahom je tako i za poslovne subjekte, osim za one koji nisu imali malo srednjoročnije ili dugoročnije ugovore, čime bi se fiksirala cijena plina koju su im isporučitelji isporučivali. Što se tiče paketa mjera, on ima u biti tri svoja, recimo to tako, segmenta, tri klastera. Prvi je ovaj koji se odnosi na socijalno ugrožene, dakle naknade, socijalni transferi, obiteljima, njih ima negdje otprilike takvih kućanstava oko 60 i nešto tisuća u Hrvatskoj, koji dobivaju taj voucher, to je negdje oko 110-115 milijuna godišnje, čisto da imate osjećaj koliko je to sredstava. I mi ćemo tu pogledati kakva će biti situacija i procjena rasta cijena, pa ćemo sukladno tome prilagoditi ovaj iznos da oni koji su socijalno ugroženi ne dođu u problem kada je riječ o plaćanju režija. To je prvi dio. Drugi dio se odnosi na mogućnosti različitih naknada, pa i naravno uloge Hrvatske elektroprivrede, koji je dakle, državna kompanija koja je ključna, važna i koja u ovim okolnostima, kao što rade slične kompanije u drugim zemljama, nastoji svojim djelovanjem amortizirati udar na građane i na gospodarstvo. I treći, naravno, element je porezni element, što ćemo također točno izračunati. Procjene rasta plus, ukoliko se spuštaju stope PDV-a, kakav je efekt na proračun, sve to rade nadležna ministarstva, tako da ćemo, s obzirom da do travnja mi ne vidimo u ovom trenutku da bi se moglo dogoditi nešto što bi bilo nepredviđeno, izaći sa paketom, naravno puno prije toga da ljudi znaju otprilike u kojem smjeru stvari idu, ali u ovom trenutku niko ne zna preciznu cijenu plina niti struje na kontraktu.